Poštovani gledatelji, dobar dan i dobrodošli u još jednu emisiju Šibenik u sridu. Ja sam Ana Marija, a moj današnji gost je Ivo Podrug, trener malonogometnog kluba Heroji. Dobro nam došli. Hvala, pozdrav svima. Evo, krenimo sa prvim pitanjem. Bliži se nacionalna juniorska završnica na kojoj će kao prvaci Dalmacije sudjelovati i vaša momčad. S kakvim očekivanjima i ambicijama putujete u Pulu? Pa ovako, mi idemo u Pulu na tu završnicu, znači neću reći bez ikakvog imperativa, mi idemo da budemo prvaci, a s druge strane možemo ispasti u grupi, znači neće biti nikakva katastrofa ni nikakav smak svita. Znači mi se pripremamo kao i za sve druge utakmice, smatram da imamo kvalitetu, da imamo dobar igrački kadar i da ćemo to pokazati na terenu. Osvajanje naslova prvaka Dalmacije jako je odjeknulo. Jeste li očekivali da vaši momci mogu to napraviti? Pa iskreno teško je bilo na početku cijelog ovog ciklusa staviti bilo kakav imperativ, na kraju krajeva, znači sam početak te županijske lige mi smo doživjeli jedan neugodan poraz od 7-1 u Kninu gdje se nije znalo pravo stanje jer općenito ta liga jako kratko traje, sa tim momcima se ne radi dovoljno dobro. Ali evo, kako je odmicala sezona, mi smo se dizali iz utakmice u utakmicu i onog trena kad su došle najteže utakmice, najzahtjevnije, najodgovornije, znači mi smo morali dobiti u županijskom dijelu 3 utakmice u nizu. To smo dobili, iza toga smo dobili kako oni kažu sportski djelatnici, neki pošten ždrijeb Splita, gdje smo dobili te prvake koji 1096 dana nisu imali izgubljenu utakmicu. Dobili smo njih, u finalu smo se doslovno prošetali protiv ekipe Vrgorca i mislim da je bilo sasvim zasluženo. Evo, sad ste sami zapravo spomenuli, imali ste jako tešku zadaću doći do prvog mjesta u županiji i bitka se praktički vodila do zadnjeg kola. Dojam je da ste rasli iz utakmice u utakmicu. Jesmo. Ja imam jako karakterne momke, znači kad smo došli na zadnju utakmicu županijskog dijela protiv Srnice koja je godinama sudionik završnice tih kadetskih i juniorskih turnira, ja sam rekao momcima, morate odigrati 100 utakmica, ali kad dođe jedna prava onda morate pokazati ko ste i šta ste. Oni su došli u Šibenik, dobili su 5-2, tu im se diglo jako samopouzdanje. Nakon toga ždrijeb nas je namjestio na Split, gdje su svi mislili da će Split doći doslovno u Vodice, prošetati se, pogledati malo Vodice, popiti piće i vratiti se kući sa 3 boda, međutim mi smo njih doslovno razmontirali u našem balonu i uzvratu smo išli isključivo na rezultat, izgubili smo utakmicu 3-2, ali odgovorno tvrdim i svi oni koji su gledali snimku, mi smo mogli slobodno završiti tu utakmicu u neriješenom dijelu, ali doslovno momci su ispoštovali sve ono što sam ja tražio, ja sam isključivo igrao na rezultat, nisam tija nikakav rizik i na kraju se to pokazalo ispravno. Kakve su bile reakcije u Vodicama? Jel vam prilaze ljudi, jel čestitaju? Pa naravno, to se najbolje vidjelo znači na toj zadnjoj utakmici finala gdje je balon bio gotovo potpuno ispunjen. Podrška je bila velika, ja kao trener sam imao upite iz cijele Hrvatske, praktički od velike većine tih kolega, trenera koji su i s menom kroz tu sportsku karijeru rasli, razvijali se, tako da svi su u nekakvom čudu, niko nije očekivao, ipak, kažem, Vodice su jedno malo misto i ovo što smo mi napravili je ogromno. Izjavili ste jednom prilikom da je postignuti uspjeh juniorskog prvaka Dalmacije za vas definitivno najveći. Pa ja smatram da je, mislim da je to ipak najveći uspjeh kluba, mada ja kad sam došao u klub se natjecao u županijskoj lizi, mi smo suvereno osvojili to i ušli smo u drugu ligu kroz kvalifikacije, što je, ipak se sve veže, nažalost i naradost, ne znam kako bi to rekao, za taj seniorski sport, međutim, ja kad gledam rad sa dicom, meni je to ipak nešto, jedna razina veće, tako da smatram da ovo što su oni postigli, da su oni napravili najveću promidžbu u Herojima. Možete li nam dati jedan kratki presjek vaše karijere i kao igrača i kao trenera? Što vam je zapravo svemu tome najljepše? Pa svaki period ima neke svoje draži, neke svoje radosti. Kao igrač mi je teško govoriti sa o sebi nešto, ali evo reću one najosnovnije stvari, znači 3 puta sam bio prvak Hrvatske, 3 puta osvajač kupa,
treći u Europi u lizi prvaka, znači sa Splitom, tako da je to bio neki vrhunac. Naravno da je vrhunac bio igranje za reprezentaciju Hrvatske, godinama sam tamo nastupao, tako da je to bio vrhunac. Što se tiče trenerske karijere, znači uvođenje Murtera u prvu ligu, koji su onda igrali drugu ligu, znači uveo sam Murter u prvu ligu. Nakon toga godinu dana sam radio sa Jezerima, znači vrhunske rezultate, digli na jednu veću razinu gdje su oni dan danas, eto, imam jako velike prijatelje tamo, oni znaju što sam napravio za njih. Nakon toga Crnica, najbolji trenutno onda rezultat, znači treće mjesto u drugoj lizi i sa Herojima tu, evo, ove godine nadam se kroz ova zadnja 2 kola da ćemo uspjeti izboriti drugo mjesto. Dobro nam stoji seniorska momčad Heroja. Držite drugo mjesto u drugoj hrvatskoj malonogometnoj ligi i ispred vas je samo Bogati Olmisum. Mogu li Vodice uskoro dobiti malonogometnog prvoligaša? Pa, ne znam šta bih rekao. Ja uvijek težim nečemu bolje. Međutim, za sve te uspjehe jako su bitne financije, stabilnost kluba, cijeli taj popratni dio koji prati svaku ekipu. Osobno mislim da ekipa Heroja još nije spremna napraviti taj iskorak. Što se tiče prve lige, naravno onog trena kad uprava bude smatrati, a to opet kažem sve ovisi o financijskom smislu i jednoj dubljoj malo rekonstrukciji da se napravi nekakav veći iskorak, mi ćemo uvijek biti spremni, ali ovo današnje dane koji proživljavaju Heroji su mislim na ponos cijelog grada Vodica, svih ljubitelja i navijača Heroja, jer biti drugi iza neprikosnovene ekipe Olmisuma mislim da je veliki rezultat. Vratimo se mi opet na juniore. Vidite li u vašoj momčadi potencijalne reprezentativce? Pa naravno da vidim i ja sam jako ogorčen, znači na voditelje svih selekcija mladih uzrasta u hrvatskom futsalu. Izbornik mlade reprezentacije je bio na uzvratu utakmice u Splitu gdje smo mi odigrali jednu dobru utakmicu i on je pokazao interes znači za par igrača. Međutim, evo kako se približava, mislim u 9. mjesecu, nisam siguran, je evropska završnica za juniore U19 i ja se nadam da će neko od vodstva reprezentacije udostojiti se, nazvati, pogledati ili raspitati se za naše igrače, jer još ću jedanput ponoviti, znači nije slučajnost da su moji momci došli u Šibenik pa dali Crnci 5 golova, da su Splita koji ima 5 reprezentativaca dali 5 golova, da su došli Vrgovac koji godinama igra završnicu dali 5 golova, to nije slučajnost, da smo prvaci Dalmacije nije slučajnost. Mislim da se rad tih momaka mora nagraditi. Možete li izdvojiti nekoga od njih koga bi po vama trebalo nagraditi? Ili možda ne biste o imenima? Pa meni je to jako teško. Znači tu ima momaka koji su svojim igrama možda skrenuli malo pozornost na sebe, pogotovo mislim na Jakova Mudronju, znači momak koji odigra vrhunski dio od prve do zadnje utakmice. Naravno da je on kao mladi igrač imao oscilacija, ali on je toliko dominantan bio kroz sve te utakmice da je čudno svim sportskim djelatnicima da on nije u tom užem krugu. Ja osobno mislim da uz njega tu je još Tonči Ljubić koji je već do sada bio pozvan na par kampova, međutim ima tu još igrača par za koji se izbornik interesirao, ja ne bih htio točno imenima govoriti, ali nadam se da će i oni sa svojim radom i sa svojim utakmicama koje predstavljaju na ovoj završnici skrenuti pozornost na sebe. I evo zadnje pitanje, kako biste ocijenili hrvatski futsal općenito? Imamo li prostora za napredak? Gdje je Hrvatska u odnosu na ostale zemlje? Pa mislim da napretka uvijek ima i mora ga biti. Mislim da se Hrvatska liga u zadnje vrijeme jako digla. Puno se radi na edukaciji trenera. Poprilično dobro se radi sa ekipama, međutim uvijek postoje ti, kao i u cijelom svijetu, bogati klubovi, manje bogati, znači oni koji imaju malo više novaca, više se rade, bolje se radi, dovode se kvalitetniji igrači i oni malo iskaču, ali
Ja sam zadovoljan sa situacijom trenutno kakva je situacija što se tiče malog nogometa, ali naravno kažem uvijek mora se težiti više i mora se težiti bolje. Eto, poštovani gledatelji, bio je to naš gost Ivo Podrug, a mi se vidimo i sljedeće srijede na Šibaj TV-u. Lijep vam pozdrav!